Danas je jedan moj gledatelj napravio totalnu glupost, baš mi je žao što mu se to dogodilo i evo želim ovaj video kratko par minuta staviti u onu rubriku kripto za početnike, za sve one koji rade greške, neke koje onda u konačnici najviše koštaju njih same. Vraćamo se odmah na onu moju rečenicu kad ja kažem da ako imam samo jedan savjet, inače nisam financijski niti kripto savjetnik, međutim kad bih trebao dati početnicima samo jedan savjet, to bi bio da se na šest mjeseci maknu od ulaganja i da svojih prvih 6 mjeseci u kriptu posvete isključivo edukaciji i onda se ovakve greške nažalost koje vas puno koštaju nikad ne bi događale. Idemo ukratko, idemo ko KOSP. Reću vam što se to danas dogodilo i gdje je moj, gdje je moj gledatelj nažalost napravio uh, grešku koja ga je koja ga je koštala i tako dalje. Radi se o procesu kupovine, prodaje kriptovaluta na namjenjašnici i ja ću sada za primjer ovdje samo vama reći, na nekoj zamislimo neku, neku kriptovalutu, neku kriptovalutu, evo recimo, ne, nije bitno kako se zove, evo, evo ga, kripto XY, evo, kripto XY kriptovaluta i moj korisnik na svom stanju ima 4 tisuće komada te kriptovalute. I sad on je odlučio prodati. On je odlučio prodati i cijena ove ovdje kripto XY kriptovalute, recimo da je njezina cijena koliko? 4 dolara. Evo recimo da je njezina cijena 4.02. Evo, 4 dolara i 2 centa je njezina cijena u ovom trenutku i onda tamo na namjenjašnici vi imate sa donje strane one zelene ordere, sa gornje strane one crvene. Znači, bitno je shvatiti, vi ne kupujete tokene koje kupujete od mjenjačnice, niti vi prodajete tokene mjenjačnici. Mjenjačnica je middleman, man, mjenjačnica je posrednik između vas koji kupujete kriptovalute i nekoga koji ih prodaje, ili između vas koji ih prodajete i nekoga koji ih kupuje. Što se dogodilo mom, mom dragom gledatelju? Ovako, ovdje smo recimo imali e, order, neko je bio spreman e, kupiti recimo po cijeni, evo stavit ćemo ovdje po 3.50, neko je bio spreman kupiti recimo 200 komada. Onda ispod imamo 3.40, neko je bio spreman bio kupiti e, 400 komada. Po cijeni od 3 je netko imao ponudu za 700 komada. Po cijeni od 2 dolara netko je bio, order stavio za, da kupi 50 komada. Ovdje je netko e, po cijeni od 1.20 stavio da želi kupiti 1000 komada. Ovdje je netko po 0.70 stavio order da je spreman kupiti 400 komada. I sad što se dogodilo? Što se dogodilo? Idemo gore. Gore imamo order Neko je rekao da želi prodati ovu kriptovalutu i on je stavio 400 komada na prodaju po 4,50. Onda je ovdje netko po 4,60 stavio 200 komada da želi prodati. Ovdje je netko stavio za 5 dolara 1000 komada da želi prodati. Ovdje je netko stavio za 6,20 ako cijena skoči gore 200 komada. E sad mi imamo zakon ponude i potražnje. trenutna je cijena 4,02$ a moj gledatelj želi prodati 4000 komada. Kužite. I on je napravio sljedeću stvar. On je kliknuo tamo na takozvani market, market i onda je stavio da prodaje 4000 komada. U ovom trenutku po cijeni od 4.02 nije bilo kupaca, nije bilo velikih ordera, nije bilo ničega. A pošto je on stisnuo tamo na market da prodaje 4000 komada, mjenjašnica je prodala 200 komada ovome, 400 komada ovome, 700 komada ovome, svačate, 50 komada Ome, 1000 komada Ome, 400 komada mjenjačnica je prodala svim ponuđačima i cijena je naglo pala, znači cijena tokena je znači sa 4, sa 4, ovaj, sa 4,02 je naglo pala bum dole jer jednostavno on je jedini koji je stavio order za veliku prodaju kliknuo market i pomelo je svih i onda se cijena opet vratila gore na neku svoju ustaljenu vrijednost gdje se opet gleda ovaj koliki je prvi ponuđač a, koji želi kupiti i koji je ovaj prvi po cijeni koji želi prodati i onda se gleda ta neka opet, opet ova srednja cijena početnička greška mog dragog gledatelja koji je mislio da on prodaje svoje tokene po onoj tamo cijeni koja je mjenjačnici ili da on kad kupuje kriptovalute da ih kupuje od mjenjačnice. Mjenjačnica je samo middleman. Tako da vraćamo se na ono Edukacija, što više edukacije prije bilo kakve kupovine i vjerujte mi, više ćete zaraditi nego na bilo čemu. Kad vi uđete spremni u ovaj kripto svijet, kad se dobro pripremite, kad naučite na tuđim greškama, a ne na svojima, e onda ćete poslije raditi velike rezultate. Ja znam, sad je mnogo, mnogo onog adrenalina, cijene su dolje, toliko, toliko dobrih projekata je oko vas, htjeli bi sve, htjeli bi odmah, međutim, nekad je bolje malo stati na loptu, usporiti, dobro se educirati, dobro sve živo naučiti i onda nikad nećete kliknuti na market pa kliknuti tipku sell.